Dakle, Krimska platforma i ova parlamentarna dimenzija održava se prvi puta i ovo je za Hrvatski sabor najveći međunarodni događaj u njegovoj povijesti. Isto tako, ovo je jedna od najvećih međunarodnih događaja koja se ikad dogodio u Republici Hrvatskoj. Mi ćemo preksutra u Zagrebu imati preko 40 izaslanstava, 30 predsjednika parlamenata i međunarodnih organizacija. Ovdje dolaze najjače zemlje zapadnog svijeta, predsjednici njihovih parlamenata, tako da će sasvim sigurno Zagreb u ponedjeljak i utorak biti jedno od centralnih mjesta svjetske politike. Konferenciju organiziramo zajedno, Vrhovna Rada i Hrvatski sabor, kolega Stefančuk i ja. Prije nekoliko mjeseci preko veleposlanika Kirilića dobio sam upit hoće li Hrvatska sudjelovati u suorganizaciji parlamentarne dimenzije Krimske platforme i naravno da nismo dugo razmišljali nego smo prihvatili taj poziv. Odlučili smo to zato što smatramo da trebamo pomoći ukrajinskom narodu, ukrajinskoj državi i da je ovo jedan od načina kako to možemo učiniti. Zanimljive rasprave, bit će jako puno bilateralnih sastanaka, ja ih imam ukupno 11. Tako da vjerujem da će ovaj događaj sasvim sigurno biti važan korak ka oslobađanju ukrajinske zemlje u budućnosti. Naglasak je na onima koji će doći, ali ipak lakše nabrojati one koje neće. Što je sa tim državama koje neće doći? Je li, na primjer, Srbija uopće bila pozvana? Je li pozvan predsjednik Republike da na neki način sudjeluje na Zagrebu? Dakle, one države koje žele sudjelovati i koje jesu članice Krimske platforme, a koje iz različitih političkih razloga ne mogu nazočiti, sudjelovat će video vezom. Dakle, mi ćemo imati video poruke i predsjednika parlamenta Japana, Kanade, Španjolske, čitavog niza zemalja. Dakle, sve zajedno bit će prisutno ili fizički nazočno ili kroz video poruke preko 50 zemalja. A što se tiče onih koji ne dolaze, time isto tako šalju jasnu poruku o tome na čijoj su strani. Kada ste me pitali za predsjednika Republike, on ne sudjeluje jer se ovdje radi o parlamentarnoj dimenziji, dakle ovdje dolaze predsjednici parlamenata država članica Krimske platforme i to je takav format, tako da njegova nazočnost se tu nije niti očekivala. Jer mogao bi pozvan kao gost, je li ukrajinska strana uvjetovala, tražila na neki način da Milanović ne bude? Pa ja se danas uopće ne želim razgovarati i govoriti o Zoranu Milanoviću jer je on u ovom kontekstu potpuno nebitan. Ovo je Krimska platforma, njena parlamentarna dimenzija. Dakle, koncentrirajmo se na ono što je zaista važno. A važno je, kao što sam rekao, da svojim stavom pokažemo kako se odnosimo prema ovoj nehumanoj i neciviliziranoj ruskoj agresiji na Ukrajinu. Dakle, ovdje se radi o odnosu između agresora i žrtve. I tu ne možete biti neutralni. Onaj koji je neutralan u sukobu agresora, koji je vojno nadmoćan i žrtve, koja je slabija, i ako si neutralan, tada si na strani agresora. To je poruka koju želimo odavdje odaslati i sa Krimske konferencije. Posebno mi Hrvati, koji smo se krvavo borili za svoju slobodu, koji nismo uzimali tuđe, nego smo se borili za svoje. Mi moramo imati posebno razumijevanje za ono što se događa danas Ukrajincima. I sjetite se početka velikosrpske agresije na Hrvatsku. Zazivali smo tada i međunarodnu pomoć. I bilo je mnogih koji su kalkulirali. A Ukrajina je bila među zemljama koja nas je među prvima priznala, koja je pomogla tada. Imali smo dakle prijatelje u najtežim trenucima u Ukrajincima. I koja je dilema onda danas ispred nas? Pomoć ili ne? Pa naravno da ćemo u okviru svojih mogućnosti pomoći. Oni koji šalju te dvostruke, dvosmislene poruke, ti ne čine dobro sasvim sigurno ukrajinskom narodu i ostavljaju potpuno krivi dojam
o onome što je interes Hrvatske, što je interes hrvatskog naroda, u konačnici ostavljaju jedan duboku poruku o vlastitom moralu. Može li onda predsjednik Milanović svojim izjavama agresora na neki način? Ne želim se razgovarati danas o tom čovjeku jer sam potpuno jasan u svojim stavovima i želim se koncentrirati na ono što je poruka Krimske platforme i što je poruka u organizaciji Hrvatskog sabora kada smo je prihvatili, kada to radimo i kada iznjedrimo ove ključne dokumente koje ćemo iznjedriti utorak. Ja onda preformuliram pitanje. Njegove izjave otežavaju vam posao ovdje danas na onome što ste zamislili realizirati? Pa kao što ste vidjeli po odazivu naših ukrajinskih prijatelja, po dolasku moga dragog prijatelja, isto tako Stefančuka, ništa nama ne otežava naš stav. Mi smo od samoga početka jasni, osudili smo odmah rusku agresiju na Ukrajinu. Hrvatski sabor je vrlo jasno, samo jedan glas je bio suzdržan, dakle gotovo jednoglasno iskazao potporu Ukrajini. Stav hrvatske vlade je potpuno jasan, a oni koji imaju drugačije stavove neka ih sami objašnjavaju i neka s njima žive. Srbija je bila pozvana, ali Srbija očito ima neke druge svoje planove. Je li vam to iznenađenje pa neće doći? Je li očekivano ili vas što? Spodivam pa Srbiji? To nije neočekivano. Nije. Potpuno je jasno gdje je Srbija danas. Malo prije vam je skrizalo s jezika veliko srpska, veliko ruska, očito je tu nekakav znak jednakosti. Pa rekao sam na početku, sjetimo se Domovinskog rata, sjetimo se početaka velikosrpske agresije, sjetimo se metoda i vidjet ćemo da su vrlo slične. Prvo ide ona priprema gdje se govorilo o Hrvatima kao o ustašama, o fašistima, pa onda ide prvo osvajanje onog dijela teritorija gdje je dominantna bila tada srpska manjina, pa onda ide teror na tim područjima, protjerivanje stanovništva koje je tamo živjelo, a koje nije bilo srpsko, pa onda vrlo brutalni napadi, brutalna agresija, bombardiranje civilnih ciljeva, sve smo mi to prošli. I zato imamo i moralnu i ljudsku obavezu da se postavimo.